Na inicijativu proaktivnih mladih ljudi iz udruge Neutron na FESBU je održana konferencija I+T namijenjena svim učenicima osnovnih i srednjih škola te studentima. Umjetna inteligencija, poduzetništvo, mentalno zdravlje, robotika i informacijske tehnologije samo su neke od tema konferencije. Kroz cijelu konferenciju ćemo govoriti o raznim temama, od rastanja, o mentalnom zdravlju, o poduzetništvu, a i o osobnim financijama i na kraju ćemo dovršiti sa AI-em i nekoj budućnosti našeg svijeta. Znači, zadnje predavanje koje ćemo imati će biti orijentirano baš na taj AI i kako učenici danas mogu koristiti taj za svoj, ajmo reći, neki poboljšavanje svog performansa i da je to zapravo alat, da neće zamijeniti nužno ljude, već da će postati samo alat s kojim će ljudi postati mnogo efektivniji. Konferencija je započela temom robotike, a govorilo se i o tome isplati li se biti IT poduzetnik, kao i koje su mogućnosti computer visiona. Zanimljivo predavanje održala je i Ana Majić, koja je govorila o izazovima odrastanja generacije Z. O tome se sad zaista jako puno priča, ali se usredotočujemo na one negativne stvari. Ja sam htjela prenijeti nekakve drugačije poruke, da vide da nisu sami i da vide koje su to općenito karakteristike adolescencije koje dijele i sa svojim roditeljima i nastavnicima i da nisu toliko možda jedinstveni kao što oni misle sa tim svojim poteškoćama i izazovima s kojima se susreću. Ana Majić u svom predavanju željela istaknuti pozitivne stvari odrastanja generacije Z, posebno virtualnog svijeta koji ih okružuje. Stalno su na tim svojim elektroničkim uređajima, ne skidaju glavu s mobitela i žive u nekakvom virtualnom svijetu. S druge strane imaju neke prilike koje mi nismo imali. I zaista, htjela sam im prenijeti opet i tu poruku da su prva generacija koja neke stvari zna bolje od njihovih starih, ali da se ne smiju izgubiti u cijelom tom bespuću interneta, informacijama koje im pristižu sa svih strana, da nisu ni svjesni koliko su iskrivljene. Osim edukacije, konferencija naglašava interakciju i dijalog među mladima. Različite diskusije, paneli i radionice pružile su prostor za postavljanje pitanja, razmjenu ideja i umrežavanje s predavačima i vršnjacima. Dakle, kroz cijelu konferenciju mi se trudimo umrežiti mlade istomišljenike, to jest pokušavamo da se mladi zbliže na nekoj drugoj razini, jer kad si ti u razredu, primjerice 8 godina, sa učenicima 24 drugih učenika, može biti zeznuto ako možda doslovno je to malo sreća, hoćeš li naći prijatelje, hoćeš li se dobro sprijateljcovati. Konferencija također potiče kroz jednosatni networking i ručak da konkretno osobe koje dođu na konferenciju mogu razgovarati međusobno i razmjenjivati svoje ideje. A mladi su prepoznali važnost ove konferencije, čemu svjedoči i velik broj prijava. Zaprimili smo preko 300 prijava, a neki čak dolaze iz Bosne i iz Livna autobusima na konferenciju. Konferencija I+T organizirana je od strane mladih entuzijasta iz udruge Neutron, koja je posvećena prepoznavanju darovitih i visoko motiviranih pojedinaca, te im kroz niz programa pomaže da razviju svoje sposobnosti do punog potencijala, osnažujući ih da postignu uspjeh u odabranom području.